Dobrodošli u treću dimenziju Magic. 7. maja očekuje nas posljednji super mjesec u 2020. godini. Otvaraju se kosmička vrata za velike promjene. Pun mjesec očekuje nas 7. maja i boravit će u znaku Škorpije. Donijet će nam nevjerovatnu ljepotu jednog kraja, čišćenje duše i detoksikaciju emocija, kao i odličnu pripremu za period pomračenja koji slijedi. Majski supermjesec nalazi se na 17. stepenu Škorpije i donosi velike promjene koje imaju veliki utjecaj na naše živote. Vrijeme je da se osvrnemo unazad i shvatimo kakva iskustva donose novu životnu lekciju i svjetliju perspektivu. Imaćemo mogućnost da vidimo kako se sve kockice u našem životu polako sklapaju, što nam donosi nevjerovatnu smirenost i bezbrižan period. Ovo je period kraja ili završetak na mnogim poljima. Kraj ponekad podrazumijeva bol, ali je tako i šansa za novi početak. Kao kada drvo odbaci staro lišće. Ono na trenutak izgleda prazno i golo, ali ubrzo nastaje predivna zelena krošnja. Priroda je najbolji pokazatelj ciklusa početka i kraja, smrti i života. Kraj jednog perioda određene situacije ili odnosa vodi nas u svijet melanholije i zbunjenosti, ali kao što Rumi kaže, ne brini, sve što voliš pojavit će se u drugoj formi, tako će nam i ovaj kraj tokom super mjeseca donijeti nove ljepote i pobjede. Ako uspiješ pronaći ljepotu u kraju, uspjet ćeš i iskoračiti iz svoje zone komfora i privući dobre promjene u život. Duboko udahnite, pronađite snagu za nove životne bitke i sve staro otpustite, a otvorite srce za nove životne ljepote, izazove, oluje i lijepe trenutke. Ako vam se plače, zaplačite. Ako vam je potreban osmijeh, nasmijte se. Zapalite svijeću za sreću, zatvorite oči i obećajte sebi da ćete biti spremni za novonastale promjene. Posljednji super mjesec u 2020. godini pojačava osjećaje, postajemo emotivniji. S druge strane, energija Škorpije potiče vatreni temperament i obrambeni stav. Imaćemo strah od povrijeđenih osjećaja i nećete lako pak dopuštati ljudima da vam se približe. Pun mjesec u Škorpiji može pomoći u otpuštanju stvari koje nam više ne služe, koje nas putavaju da ostvarimo uspjeh ili čine da se osjećamo blokirano i sputano. Ako se prepustimo svojim osjećajima i ako dozvolimo sebi da procesuiramo emocije, doživjet ćemo oslobađanje od emotivnog tereta. Pun mjesec u Škorpiji uvijek je poseban jer označava da je transformacija uvijek moguća. Očekuje nas transformacija u pogledu određenih misli i percepcije stvarnosti. Bez obzira na naš vlastiti horoskopski znak, svi možemo koristiti neku od mudrosti Škorpije. Ona nas potiče da donesemo transformacije i izvršimo promjene u svom životu, negdje gdje je to najpotrebnije. Energija Škorpiona je vrlo intuitivna, ali istovremeno i vrlo zaštitnička, pa tu energiju također možemo iskoristiti za prilagođavanje svojoj intuiciji i tako zaštititi vlastito energetsko polje.
Proveli smo toliko vremena u posljednjih nekoliko mjeseci brinući se o svom fizičkom zdravlju, skrećemo pažnju i na naše energetsko zdravlje, pročišćavanjem naše aure i energije našeg prostora. Dakle, u noći posljednjeg superpunog mjeseca u 2020. godini, dozvolite sebi da pronađete ljepotu života i novih mogućnosti. Mjesec odvija se u četvrtak 7. maja u 12 sati i 45 minuta na 17. stepenu Škorpije. Riječ je o energetski vrlo intenzivnom uštapu, obojen je strašću i nagonima koji nas mogu odvesti u različite situacije. On je simbol ljubomore, obsesivnosti, kontrole, strasti, posesivnosti, vrlo dubokih i intenzivnih osjećaja i energija. Ovo je dobro vrijeme u godini za transformaciju i otpuštanje, kao i za praštanje. Ovo je vrijeme kada jasnije možemo vidjeti koje dijelove sebe ili svog života možemo promijeniti, poboljšati, a šta je sada dobro pustiti da ode. Možda je riječ o nekoj navici, osobi, situaciji, poslu, o čemu god da je riječ, pustite to. Razmislite koliko kilograma bi vaš život bio lakši, koliko pak jednostavniji kada biste pustili i otpustili sve što vam je nepotrebno. Nekada se opsesivno držimo za neku ideju i sliku, za neko očekivanje i ne dopuštamo jer hoćemo da odigramo baš na određen način, a ne ide nam. I onda nastupa frustracija, pa i ljutnja. Pustite, otpustite. Sve fiksacije, sve opsesije, kontrole, sve one obrasce ponašanja koji vas guraju u dublji ponor, sve to otpustite. Očistite negativnu energiju oko sebe i u sebi, meditacijom, opuštanjem, koja god da vam tehnika dobro leži, upotrijebite je. Naučite kako tim malim koracima sami sebe da iscijelite i kako da budete sami sebi podrška. Odmaknite se od ljudi koje doživljavate kao energetske vampire. Ponekad je dovoljno samo promijeniti način razmišljanja, svaki najmanji korak se broji. I ne zaboravite da promjena koju očekujete u spoljnom svijetu dolazi od vas. Ovaj uštap postiče nas i da se pozabavimo financijama, imovinom, ulaganjima, pitanjima kredita, osiguranja, poreza. Sve što je vezano za financije sada može biti značajno. Obratite pažnju na vijesti koje dolaze do vas i narednih nešto manje od mjesec dana. U razgovorima koje ćete voditi, a bit će od posebnog značaja za vas, prije svega budite svjesni posmatrač. Ono što leži ispod površine sada može izaći napolje. Sve što je zakopano duboko u našoj podsvijesti pa čak i na globalnom nivou traži svoj put prema svjetlu. Možda vas čeka jedan završetak, jedno veliko ne, onome što vas unesrećuje je veliko da i sebi i novoj, boljoj prilici za vas. Ali kada je ljubav posrijedi, sve je obojeno fatalnošću. Češći su spojevi sa zauzetim i emocionalno nedostupnim osobama. Češće se vezujemo za osobe koje će nam pomoći da osvijestimo ono što trebamo promijeniti da bismo bili sretni u budućnosti. Seks i seksualnost jake su teme ovog uštapa, isto kao i zavisnički odnosi, i sve varira iz jedne krajnosti u drugu.
Treća dimenzija Magic. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.